Dakle, moglo bi se i to dogoditi i očekujem da nas čeka izuzetno težak period što se tiče pitanja povjerenja u pravosudni sustav ako Ivan Turudić postane glavni državni odvjetnik. Ja sam jasno navela i razloge. Dakle, Turudić je čovjek koji je nebrojeno puta jasno pokazao svoje političke afilijacije uz HDZ. On je također i izjavio da ga je HDZ na njega utjecao i na neki način determinirao. Međutim, to nije jedina zabrinutost. Moja velika zabrinutost u vezi njega je činjenica da je on doslovno prijatelj i druži se sa prvooptuženima u nekoliko najvećih uskočkih i DORH-ovih predmeta. Samo primjerice da navedem slučaj Rimac, slučaj Mamić, slučaj Kovačević. Dakle, može vam se dogoditi u životu, jel? Da neki od vaših prijatelja, eto, za 10-15 godina postanu kriminalci. Ali teško se bilo kome može dogoditi da velik dio njegovih prijatelja i poznanika jesu predmet, ono, optužnica na najvišoj razini, dakle na razini USKOK-a. Jel? To vam se već teško može dogoditi i to već malo govori i o vašem krugu u kojem se krećete. Sad vi meni recite, kako će Turudić vraćati povjerenje u pravosudni sustav kada će on voditi postupke protiv svojih prijatelja i ljudi sa kojima je razmjenjivao informacije, želje, čestitke i pozdrave.